koji traže da pravna država što prije nepristrano, jasno, nedvojbeno istraži istinu u svima koji su pobijeni tijekom Drugog svjetskog rata, na kraju rata i osobito nakon rata. Istraži, državo moja, sve logore, bilo čije logore. Istraži sve tvornice smrti. Istraži svih onih 1300 masovnih grobnica nastalih na kraju i nakon Drugog svjetskog rata. Nakon rata. Istraži grobnice još uvijek neprikladno označene, još uvijek zapuštene i u strahu napuštene. Grobnice obrasle u prvom redu raslinjem zaborava. Istražite, speleolozi, istražite sve jame, hrvatske jame i recite nam što se u njima nalazi. Reci, državo moja, reci imenom i prezimenom, označi konkretno i jasno ko, što, kada, koliko i po čijem nalogu. Da, po čijem nalogu i uz čije odobrenje. Barem je danas dobro nam poznata riječ o zapovjednoj odgovornosti. Ili to možda vrijedi samo za neke? Jesmo jednaki, ali neki su, kako to već davno čusmo, jednakiji ili barem za sebe neki na to ne računaju. Reci, državo moja, jasno i otvoreno, da li je još uvijek grijeh biti Hrvat i da li je još uvijek grijeh biti katolik? Učini, državo moja, da konačno stavimo točku na našu mukotrpnu povijest koja se dogodila osobito u 20. stoljeću, da bismo lakše mogli istinski misliti na budućnost. Na svjetskom planu u vezi pravednosti, nažalost, ne možemo puno diktirati, ali u domovini možemo ako to samo hoćemo. Što je to Bleiburg? To je prva postaja križnoga puta. Prva postaja glasi: Pilat osuđuje Isusa na smrt. Isus i Pilat u razgovoru. Čuli ste u evanđelju. A tema velika, aktualna, poučna, prevažna. Isus reče u jednom momentu: ja sam se zato rodio i došao na svijet da posvjedočim za istinu. I tko je od istine, on čuje moj glas. Uvjerljivo, snažno poručuje u tim presudnim trenucima svoga života on koji je tada brojio 33. godinu života. A sudac, Poncije Pilat, skoro nehajno, pa i omalovažavajući Isusa, izričaj i pita: a što je istina? Kao da mu želi reći: ma čuj ti mene, Galilejče, ti bi o istini, ja sam tvoja istina, ja sam vlast koji te može pustiti, ja sam vlast koja te može osuditi. To ti je, Isuse, istina. Putniče, hodočasniče, zaustavi se, zatvori oči i pokušaj dočarati još jednom ovo polje na kojem se dogodila prva postaja križnoga puta. Nepregledno mnoštvo, ima i žena, ima djece, lijepi proljetni svibanjski mjesec, Gospin mjesec, kada sve zeleni se i cvate, a ovdje je procvao trnjem, teškim trnjem, procvao je užasom, procvao je krvlju. A majke su čekale, molile i plakale. Stala tužna, plačuć tužna mati. Gledala je kako pati sin joj na križ uzdignut. Što je Bleiburg? To je početak
a slijedile su jedna za drugom i na drugom mjestu 2., 5., 10., 11., 13., a 14. Ona se ne zna. Mnogi rovovi, svaka rijeka usputna, svaki most nepremošćen, svaka jama osobito, to su bile sljedeće postaje. Što je još Bleiburg? Bleiburg je simbol svega onoga što je slijedilo i trajalo punih 45 godina, ispočetka nešto jače, kasnije nešto slabije, ali trajalo je. Budi mi dozvoljeno, u ime moje generacije kršćana, a koji smo bili mali 4-godišnjaci ili tek pučkoškolci, kada se dogodila ova strašna pobožnost križnoga puta. Koje je moje svjedočanstvo? Ono glasi: kao dijete iz obitelji kojoj je crkva bila kao drugi dom, išao sam na vjeronauk. I to je bio trn u oku nekih mojih nastavnika u osnovnoj školi. Često su izazivali, često ispitivali zašto idem na vjeronauk, a ponekad i bijesnili zbog toga. Kao mladić, otišavši u Sjemenište u Zadar, jer je Sjemenište u Splitu nasilno bilo zatvoreno, da se ne bi kvarile mlade generacije, nismo imali nikakve socijalne medicinske zaštite. Na svoj način bili smo stavljeni izvan zakona i doslovno građani drugoga reda. Pošao sam u ondašnju JNA vojsku nakon velike mature i prvog semestra teologije, ali u vojnoj knjižici pisalo je, još uvijek piše, da sam završio osnovnu školu jer se naša svećenička gimnazija nije priznavala. U vojsci, koja mi je trajala samo 2 godine, bio sam tretiran kao neprijatelj naroda. Bez obzira što je meni ta formulacija bila smiješna i totalno neistinita. Ja i moj narod i da ja njegov neprijatelj. Tih godina bilo je montirano suđenje blaženom Alojziju Stepincu. I često se spominjem da se i njega spominjalo kao neprijatelja naroda, pa sam se nekako osjećao počašćenim kad bi i meni tu oznaku prišili, i meni i mojim kolegama bogoslovima. Kad sam postao svećenik, često sam pozivan na razne vojne vježbe, možda se zbog toga dugo i zadržala, osobito za neke veće blagdane. Pa su moji župljani znali govoriti: a hoće li ovaj blagdan poći netko na logorovanje? Ujedno, kao svećenik, uz ostalo, bio sam pozivan pred suca za prekršaje samo zato, ma zamislite teškoga grijeha, što sam igrao nogomet sa mladima. A ako bi u propovjedi spomenuo neki stih ili citat nekog hrvatskog pjesnika ili pisca, moje bi dobre bakice molečivo prilazile meni nakon mise i preporučale: ajme velečasni, nemojte govoriti ono hrvatski, zatvoreće du vas. To je bio tek isječak od onoga što se događalo u tim pobožnostima križnoga puta nakon Bleiburga, nakon oslobođenja. To su moje uspomene i to je bio nastavak Bleiburga. A što je od svega najinteresantnije? Oni koji su bili akteri tih i takvih pristupa vjernicima, svećenicima, danas je gotovo kao u čudu, pitaju se: pa tko je kome što priječio, pa tko je kome što smetao, tko je kome što zabranjivao. Dapače, u zanosu govore kako su to bili divni dani bratstva, jedinstva, slobode, kako bi to zvučilo gordo da nije gorko. Hrvatski put križa, nažalost, još uvijek traje. Traje drukčijim metodama i trajaće sve dok prava i cjelovita istina
ne dođe na vidjelo.